Obrazloženi su detalji javnog poziva za predlaganje javnih potreba u kulturi Krapinsko-zagorske županije za 2023. godinu. Sredstva za financiranje javnih potreba u kulturi dodjeljuju se isključivo temeljem provedenog javnog poziva. Iznimno se vrlo rijetko i u određenim iznimnim slučajevima može financijska potpora dodijeliti izravno. Prema navedenom zakonu, ukupan iznos takvih sredstava koja se izravno dodjeljuju ne smije prelaziti 5% cjelokupnog iznosa namijenjenog za financiranje javnih projekata i programa u kulturi. Kulturne djelatnosti obuhvaćaju arhivsku djelatnost, muzejsku, knjižničnu djelatnost, nakladničku i knjižarsku djelatnost, te audiovizualnu djelatnost i iznos financiranja koji se može zatražiti po pojedinoj prijavi je 398 eura, minimalan iznos, do najviše 9290 eura. Za prioritetno područje broj 2, to nam je kulturno-umjetničko stvaralaštvo, iznos financiranja po pojedinoj prijavi je od minimalnog iznosa od 398 eura do najviše 3318 eura, s tim što u ovom prioritetnom području imamo jednu iznimku, a to nam je prijavitelj naša zajednica kulturno-umjetničkih udruga, koja samim prijavljivanjem na natječaj, s obzirom na to da ne podliježe na isti način kao i ostali prijavitelji ovom zakonu, u tom prioritetnom području za tog prijavitelja je određen maksimalan iznos od 26.544 eura. I kroz taj javni poziv ovaj prvi, znači nam je i treće prioritetno područje, to su nam transverzalna područja. Iznos financiranja koji se može zatražiti po prijavi je, znači, od minimalnog iznosa od 398 eura do najviše 13.272 eura. Nakon ovih pojašnjenja dodano je da se pak drugi javni poziv odnosi na djelatnost zaštite, očuvanja i održivog upravljanja kulturnom baštinom. Iznos financiranja po prijavi u tom je slučaju od 398 do najviših 26.544 eura. Ono što još valja naglasiti, da se ovim javnim pozivom financiraju projekti, odnosno programi, čija provedba traje najviše 12 mjeseci tijekom ove kalendarske godine. Međutim, u slučaju trajanja dugotrajnijeg, znači provođenja programa, odnosno projekta, može se prijaviti određena faza koja se onda odnosi na period, znači, za ovu kalendarsku godinu. Na javne pozive mogu se prijaviti najviše dva projekta, a pravo na podnošenje prijave imaju, kao i do sad, mnogi. Samo neki od njih jesu javne ustanove u kulturi, umjetničke organizacije ili samostalni umjetnici. A sve informacije nalaze se dostupne na našoj web stranici.